Sve vas srdačno pozdravljam ovoga subotnjeg jutra i stvarno mi je zahvalnost i prednost biti među vama. Ja se nadam da vi dobro razumijete mene dok govorim. Ja bih volio da mogu na makedonski, ali ne ide. Danas sam prvi puta u Skoplju i prvi puta u Makedoniji, tako da je za mene i moju porodicu ovo posebno vrijeme. Inače, ja sam vam, za vas koji znate, u Hrvatskoj i u bivšoj Jugi je bila jedna škola i danas postoji, zove se Maruševec, tako da sam ja, dok sam išao u Maruševec u školu, imao mnoge prijatelje iz Makedonije i iako nemam makedonske krvi, volim ajvar. Eto, mi ćemo danas da otvaramo Božju riječ. Ispričavam se što nemam kravatu i odijelo, ali mi smo onako u kuferima ili što bi se reklo sa ruksacima ovdje došli, tako da čak i pristojno izgledamo za situaciju kako je, vi ćete to razumjeti. Nama je zadovoljstvo biti ovdje i ja šaljem pozdrave iz Beča, gdje sam pastor 3 crkve, 2 su ex-ju i jugoslavenske bivške, jedna je veća, jedna manja i jedna internacionalna engleska crkva, tako da eto, interesantno gdje god se našli, kada dođemo zajedno u subotu, gotovo svuda je isto, osjećaš se kod kuće, tako da je i danas mi tako se osjećamo sa vama. Prije nego što otvaramo Božju riječ, ja bih htio da se pomolimo i samo da kažem, koliko sam razumio dobro, vi u 7 sati imate popodnevno bogoslužje i tada ćete imati priliku da čujete moju suprugu, ona će nešto da kaže o svojem iskustvu i Božjem vodstvu i unaprijed htio bih reći hvala svima koji se molite za nju. Evo, pognimo glave za molitvu. Nebeski Oče, mi ćemo sada otvoriti Tvoju riječ. Ti nas vodi, blagoslovi i daj da ova riječ bude Tvoja riječ. Duše Sveti, daj da dotakne dubinski svakoga od nas. Jer mijenja se svijet kada ja odlučim da Ti mijenjaš mene. To je molitva za sve nas ovoga jutra, koji smo ovdje i koji nas gledaju u ime Isusovo. Amen. Htio bih danas da malo razmišljamo o konceptu što znači provoditi vrijeme kod Isusovih nogu. Vidim dosta djece, pa evo možda ću ispričati jednu priču za djecu. Ja se nadam da me oni razumiju, ako ne vi malo pomognite i prevedite. Kada sam prije skoro 30 godina završio sam ili bio sam u sredini svoje škole za teologiju i odlučio sam ići na daljnje školovanje u Englesku, ali pošto nisam imao novaca, ukazala se prilika da idem u Gospić, to vam je jedan tako lički dio, malo onako brdovitiji, kod jednog brata, ne znam da ga vi neki možda i znate, Čiplića, oni su poznati klesari tamo i imao sam priliku 2 mjeseca kod njih raditi i na tim spomenicima. I tad sam bio tako stasa ko moj sin i kad su me ove vidjeli, kad me taj šef, kako smo ga zvali, vidio, rekao je što ćeš ti ovdje? Jer znate, to je dosta fizički težak posao i kad me vidio, onako sam bio dosta mršav, visok, kaže šta ti ovdje radiš? Ali kako je vrijeme prolazilo, mi smo se snašli i dobro sam ja radio i jednog posebnog dana išli smo na jedno groblje koje je bilo na jako jednom brdovitom mjestu. I kada i radite tamo u Lici, gotovo sva groblja su na teškim mjestima i uvijek je vruće. A jedna stvar što meni smeta je vrućina. I onda kako smo tako radili, iznojali se, došlo je vrijeme oko ručka, oko podne i mene su zatražili da odem do našeg auta i da sakupim sve vode i flaše i da im napravim sokove, da ih osvježim. Ja sam volio taj posao, jer sam imao malo priliku da se odmorim, ali isto tako i da prošetam. I kako sam išao oko toga groblja, prošao sam tu pored jedne vojničke baze, pošto odmah preko puta groblja je bila vojnička baza. Tu je bilo mnogo vojnika, tu su imali kasarne i tako dalje. I kako sam prolazio pored ove vojničke baze, vidio sam na ulazu u tu kapiju od vojničke baze, bio je parkiran naš Jugo auto. Vi znate kako Jugo auti izgledaju. Kada pričam ovu priču mlađim ljudima, moram im dosta vremena uzeti da im objasnim kako izgleda Jugo ako nemam sliku. I tu je bio naš Jugo auto parkiran i to je mene jako iznenadilo, jer mi nismo smjeli tu parkirati, to je bilo ulaz u vojničku bazu, već smo parkirali iza baze na jednom velikom prostranom polju. Ja sam došao od auta, provjerio da slučajno ne bi bio da nije naš auto, bio je naš auto, ključevi su unutra bili, naša flaša, sve je izgledalo i ušao sam u auto i da ga upalim, tek evo vojnika koji dolazi na ulaz, koji je tu kao straža i onako sa puškom na mene, a tu smo negdje, ja sam oko 18, 19 i tu je on negdje, isto godina imamo.
Samo što on izgleda kao vojnik, ja izgledam kao radnik. I on na mene s puškom i kaže, stani! To je za vas koji ste skoro zaspali. Ja sam se iznenadio, uplašio, a on, šta ćeš ti ovdje? Ja onako zbunjen kažem, pa mičem auto. Ne dirate auto, to nije tvoj auto. I tako smo on i ja krenuli da se raspravljamo. Ja sam njemu pokušao objasniti da je to auto od mog šefa, a on je govorio da nije, da je od njegovog šefa. I na kraju tu sam ja tog dana shvatio da imam sposobnosti biti pastor i druge uvjeriti u ono što ja vjerujem. I ja sam njega uvjerio i rekao, brzo miči taj auto. Ja sam ušao u auto, uključio ga u rikverc i fino polako pored njihove te vojne baze odparkirao oko iza baze i pored našeg auta. Pored našeg auta, ste čuli? I onda sam shvatio da sam uzeo tuđi auto. U toj raspravi je bila rasprava zato što je ovaj vojnik tvrdio da je ovo auto njegovog generala. A ja sam njemu rekao da nije, nego da je auto od mog šefa, tako, klesara. Ključevi su bili u autu, da. I mi smo ostavljali, i pazite sad ovo, i ovo je dobar uvod za našu tematiku danas, jer vi ćete reći, pa kako si mogao ući u tuđi auto? Zato što je bio isti. Pa kako nisi vidio da drugačije su sjedali? Isti su bili. Isti dizajn sjedala. Na istom mjestu ista boca, prazna, plastična sa vodom. Sve je bilo isto. Jedina razlika su bile tablice. I ono što je mene prešlo ili prevarilo, ja nisam dobro znao da mjesto gdje smo mi živjeli su bile tablice od ovog auta i to je sve ok, ali naš auto od mog šefa je imao riječke tablice, jer od tamo ga je uzeo. I kako ja izlazim iz auta, već je gotovo, ja čujem psovke i vrištanje. Znate, kad bi bio neki film, samo bi čuo onako pip, pošto je samo psovanje bilo. I vrištanje, i ovo, pas jedan, ovo, psuju, oni vrište, skaču i tresu i skoče na one ograde, hvala Bogu, bile su ograde od te baze i nisu mogli dalje od njih sa puškama i sve 3-4 vojnika i general sa njima. I ja polako u auto. Sad, ovo ću vam ispričati. Često ovo ne pričam, jer ovo stvara nove priče, ali ovo je interesantno. Ja sam tek naučio voziti i pošto je tu bilo gore za stisnut na tom jugu za upaliti i kvačilo nije bilo klasično kvačilo, kada stisnete, ako prebrzo stisnete, počne da skače auto. Ja kak sam ga stisnuo i počeo skakat, ovo je za mog sina, znate, ovo je bilo jedna velika otvoreno polje. I jedna bandera ispred samo. I kako auto skočio, udari u tu banderu. I ja sada vozim polako auto nazad i čujete tuk, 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 i vozim generalov auto na ulaz, a njemu napred branik sav polupan. I normalno sad tu je došlo do velike scene gdje se vrištalo, galamilo. Prvo je general vrištao na mene, a onda je krenuo vrištati na ovoga mladića koji je bio vojnik. Ja sam siguran da je on završio u samici i u zatvoru nekoliko dana, jer počeo galamiti njega, kako ti koji držiš stražu i čuvaš bazu, dopustio si da neki stranac dođe i uzme moj auto. I hvala Bogu, moj gazda je poslije 100 puta htio čuti tu priču i smio se, kaže, ja ću sve platiti, kaže, ovo je najbolja priča koju sam ikad čuo. Poanta priče je da u cijelom ovom iskustvu postojala jedna razlika između auti, a to je bilo tablice. Mi možemo tvrditi da poznajemo Isusa i da znamo sve o njemu, ali ako ga suštinski, dubinski nismo upoznali, mi ćemo biti lako prevareni. To je priča za našu djecu, a mislim da ste i vi stariji u tome to voljeli. Inače, to je klasika gdje negdje po prvi put dođem, uvijek gotovo pričam ovu priču. Jer stvarno je ona hollywoodska. Krenimo sad na našu temu za danas i razmišljamo malo o tome što to znači biti pod Isusovim nogama. Prije godinu dana imao sam priliku sa djecom da odem u Kaliforniju i dok smo tamo bili smo u centralnoj Kaliforniji i tamo ima ovaj posjet koji se zove Elms Haven i ovdje je sestra White zadnjih 15 godina svog života provela
i pisala i neke knjige i tu je i završila svoj život. Interesantna činjenica, prije par godina je bila u ovom dijelu Kalifornije velika vatra i požar i mnogi posjedi i na kilometri okolo sve je izgorilo, ali ovdje gdje je kuća od sestre White još par ulica nije vatra došla, a svuda okolo crno, još i danas vidite to kad dođete. Inače, nedaleko odavde je i PUC, naš adventistički koledž. I ono što je interesantno, dok smo išli i gledali i razgledavali ovu kuću, vodila nas je jedna gospođa koja je bila, čija mama je, znači, žena koja nas je vodila, njena mama je sjedila pod nogu i sestre White i slušala priče. Znači, ona je bila kao pra njena baka ili kako god. I svakodnevno bi slušali priče, a pogotovo za vikend, za petak, subotu bi djeca došla i tu bi bila vatra i oni bi sjedili i slušali priče, a možete si zamisliti kakve je sestra White priče imala, snove gdje je letila, gdje je bila u novoj zemlji i tako dalje, i fenomenalne, djeca su ju volila slušati. Htio bi da si zamislimo tu ideju sjediti i slušati nekoga ili biti pod nečijim nogama i slušati. Vi koji ste stariji, a ima vas nešto koji ste tu mojih godina i po koji možda malo više, sjećate se, jel tako, da smo nekad sjedili oko vatre i slušali priče. Jel neko doživio to? Sigurno ste vi neki tako, jer su stariji. I to je stvarno lijepi trenuci kada onako vatra onako pucketa i slušate priče. Vidite, u tom kontekstu htio bi da razmišljamo o tome što znači biti pored Isusovih nogu. Prije nego što pogledamo jednu interesantnu priču u 3 ciklusa, pogledajmo što sestra White kaže o našim srcima. Vidjela sam da mnogi imaju toliko smeća nagamilanog pored vratima njihovih srca da ne mogu otvoriti vrata. Neki imaju poteškoća između sebe i svoje braće koje moraju ukloniti. Drugi imaju zlu narav, sebičnu pohlepu koju moraju ukloniti prije nego što mogu otvoriti vrata. Treći su stavili svijet pred vrata svog srca koji im preprečuje vrata. Sve ovo smeće mora se što? Ukloniti sa vrata, a onda mogu otvoriti vrata i dočekati spasitelja unutra. Današnja tematika nije o mom bratu i sestri i nekom ko sjedi možda redove ispred mene ili iza mene, nego govori svakome od nas pojedinačno. Jesmo li pomaknuli sve što je potrebno da možemo potpuno otvoriti vrata svoga srca? Interesantno je, ja ne znam jeste vi bili na mjestima gdje ovako bude smeće, mi koji u Austriji živimo, ovo bi bilo šokantno vidjeti, jel tako? Ali postoje mjesta gdje ima puno smeća, ali najgore je kada tako nešto bude u našim životima. Ja sam samo otišao malo predaleko. Ono što sestra White dalje kaže u ovom citatu je kako mi često znamo i o drugima pričati, o drugima razgovarati, jako slično vezano za našu pouku koju smo danas imali. Ono što je interesantno na kraju kaže, ako ne dođe do promjene i ako se ne popravimo, nećemo biti mještani u raju za njih, jer bi pronašli mane na samome Gospodu. Kontekst je o tome da kada gledamo na mane drugih okolo, mi često vidimo njihove mane i stalno te mane spominjemo i onda govorimo oni su ovo radili, oni su ono. I pazite što kaže sestra White, da mi ako postanemo osobe koje vidimo stalno mane u drugima, da bi i na nebu našli mane Isusu. Tako da ovo je kontekst u kome želimo da razgovaramo, jer svi smo ovdje u crkvi, svi volimo Isusa, ali pitanje za sve nas ovoga jutra i za vas koji gledate jeste, poznamo li mi dobro tablice? Poznamo mi onoga za kog kažemo da vjerujemo u njega? Jer ja da sam dobro znao tablice ne bi uzeo od generala auto, jel tako? Čekanje ili kod Isusovih ili pored Isusovih nogu. Mi ćemo pogledati 3 priče o jednoj istoj ličnosti i probati povezati faze te osobe kako je rasla u odnosu sa Isusom. Otvorimo naše Biblije ili gledamo na ekranima Luka 10. poglavlje, riječ je o 2 sestre, o Mariji i Marta. Mi ćemo danas proučavati Marijin život i njen susret sa Isusom i naći 3 različite priče u njenom životu gdje je provodila
vrijeme pored Isusovih nogu i kako je to vrijeme i iskustvo pored Isusovih nogu promijenilo njen život. Ako sve danas zaboravimo što ćemo čuti, zapamtimo jednu stvar. Ako odlučimo provoditi vrijeme pored Isusovih nogu, to će promijeniti naš život. I ne samo da će promijeniti naš život, nego će promijeniti i naš odnos i kako se ponašamo i živimo i odnosimo sa drugima oko nas. Čitamo znači Luka 10. poglavlje od 39 do 42. Vi znate dobro svi ovu priču. A ona je imala sestru zvanu Mariju, koja je sjedila do Isusovih nogu i slušala riječi njegove. Ona je Marta, je li tako? 40. stih. A Marta je bila zauzeta oko mnogog posluživanja, pa mu je prišla i rekla: Gospode, zar ti ne mariš što me sestra ostavila samu posluživati? Reci joj stoga da mi pomogne. A šta Isus kaže? A Isus je odgovorio rekavši: Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ do mnogo čega, ali jedno je potrebno. A Marija je odabrala onaj dobar dio koji joj se što? Neće, ili u drugom kontekstu kaže ne može oduzeti. Vidite, mi bi mogli sad o svakoj ovoj priči koju ćemo pročitati, provesti pola sata i propovijedati, ja to neću danas uraditi, ali bih kratko htjeli da se nekih stvari dotaknemo. Marta i Marija su bile sestre i što? Isus je bio jako blizak sa njima. Mi imamo nekoliko trenutaka u Isusovom životu gdje znamo da je provodio vrijeme u njihovom domu. Bili su prijatelji. I vidite, interesantno je da i Marta i Marija su bile divne žene i vrijedne žene. Ali u ovoj priči Marta završava u kuhinji, a kuhinja je nezahvalna. Jer kuhinja puno traži, a svi vole sjesti i čekati. I Marta je isfrustrirana. Je li tako? Isfrustrirana je sa situacijom, isfrustrirana je sa kim? Sa svojom sestrom, jer njena sestra u kontekstu i u sistemu i u tom biblijskom vremenu, kao i danas često, ali pogotovo tada, njena dužnost je bila njoj pomoći. A ne sjedi tamo sa muškarcima i drugima koji su bili. Ali znate, Marija je volila biti drugačija. Ona je uživala slušati Isusa. Interesantno je što kaže Marta, kaže: Gospode, zar ti ne mariš? Sjetite se, gdje imamo drugu priču gdje se nešto dogodilo i došli su neki kod Isusa i rekli: Gospode, zar ti ne mariš? Odlično. Vidite, u obe situacije osoba koja dolazi, ne samo da dolazi da pita, nego na neki način šta upire prst i osuđuje. Vidite, često u životu mi imamo svoju priču i ona ima svoje mjesto. Ali mi ne znamo možda kontekst druge priče i drugih osoba koje se nalaze i dolazimo osuđivački, kažemo: a zašto ti nisi ovo i ono? I tako i u ovoj priči, kao i toj kod Navčamcu, dolazi Marta i kaže: Gospode, zar ti ne mariš što me sestra ostavila? Gospode, zar ti ne mariš što mi ginemo? Vidite, oni u priči koje se nalaze na neki način su već odlučili što će se dogoditi i osuđivački odlučuju kako će biti krajnji cilj ili što se događa. I ona kaže: zar ti ne mariš? I što kaže dalje? Reci joj stoga da mi pomogne. Znači, naredi joj, ti si Isus. A Isus reagira totalno iznenađujuće jer gleda na perspektivu drugačije. Sestra White kada govori o Marti kaže da je bila puna darova i puna talenata i da je odabrala ili izabrala da prvo sjedi kod Isusovih nogu, njena mogućnost i sposobnost da uradi što je htjela bi bila daleko sežnije, bogatije. Vidite, često dolazimo u situaciju da radimo za Isusa, ali ne sa Isusom. To su dvije totalno drugačije dimenzije i to ja kao pastor često isto imam problem. Mi možemo mnogo toga uraditi za Isusa, ali ako to što radimo za Isusa nije sa Isusom, mi možemo da budemo tu blizu Isusa i da promašimo svoj život. Pazite što kažem, ovo je vrlo ozbiljna ideja. Mi možemo cijeli život provesti blizu Isusa, ali da ne radimo sa Isusom, nego za Isusa i da promašimo sve. Jer kad radimo za Isusa, mi ne pitamo njega što on želi da radimo, nego mi radimo što mislimo da on hoće.
i što on misli da je najbolje. Bez da ga konstantno pitamo, Bože, je li to ono što ti želiš? I takva je bila Marta. Divna osoba, puno kvaliteta, puno talenata, ali nije našla vrijeme sjediti pored Isusovih nogu. A Marija, kaže Isus, je izabrala ono što je bolje, što joj se ne može oduzeti. I u tom sjedenju pored nogu, ona je što radila? Šta nam kaže naše? To je prva faza. Vrlo je važno da dođemo pored Isusovih nogu i da čekamo. Što se događa kada čekamo? Sad smo u fazi pouke, možete da se javljate, kratko. Što to znači kad čekamo? Što je moguće da će se dogoditi kada čekamo na Isusa ili pored njegovih nogu? Šta? Čudo, odlično. Može se dogoditi da ćemo ga čuti, jel tako? Šta kaže nama biblijski tekst? Da ovce poznaju glas pastira. Što znači, samo kada provodimo vrijeme pored Isusa možemo naučiti i prepoznati njegov glas. Da vas pitam, sad malo skačemo po Bibliji, ali to je dobro. Abraham, kada je imao onaj svoj najteži trenutak sa svojim sinom Izakom, jel tako? I kad ga je Bog tražio da uradi nešto što nije bilo logično kada gledamo 10 zapovjedi i kako Bog funkcionira. Kako to da je Abraham odlučio ići naprijed sa porukom ili poslanjem kojim je Bog dao? Znate zašto? Iako nije imalo smisla, iako nije imalo logike. Zato što je Abraham poznavao glas. Da nije poznavao glas, prvo bi se pitao, da li to meni Bog govori? Meni često dođu vjernici i kažu, pa kako da znam da meni to govori? Moraš slušati. Moraš provoditi vrijeme pored nogu i čekati i slušati. To je ono što je Marija uradila, ona je čekala kod Isusovih nogu, čekala je da doživi. Čekala je čudo, čekala je nešto što će joj pokazati kako je Bog nešto što njoj treba. Kada budemo čekali pored Isusove nogu, dogodit će se nešto fascinantno, a to je počet ćemo plakati. Ko voli plakat? Nisu hrabri ljudi dignuti ruku. Postoje različite vrste, jel tako, plača. Postoje plać kada nam je stvarno teško, kada imamo bol, a postoje i suze radosti. Ja vjerujem da ćemo mi na nebu isto plakati, pogotovo prvi 1000 godina, bit će puno plakanja. Jer plakanje, to je i znanost nam pokazala i znamo da plakanje na neki način i liječi nas, naše emocije. Zašto sam spomenuo ovdje plakanje? Plakanje na neki način je izraz neke promjene ili neke reakcije kada se dogodi nešto čudnovato. I Marija dok je sjedila pored Isusovih nogu ili bila tu pored njega, ona je uvidjela da je Isus poseban, da je nešto veličanstveno pred njom i ona je osjetila da to utječe na nju. Pogledajmo tekst, ima na nekoliko mjesta, ali mi ćemo samo pročitati ovaj jedan stih. Vi kad imate vremena, da li danas popodne ili tijekom proučavanja ovoga tjedna koji dolazi, uzmite vrijeme pa pročitajte cijela poglavlja ovoga što smo danas proučavali. Ivan 12.3 gdje kaže, Marija tada uze oko pola litre čistog narda, skupocjenog pomasti, pomaza Isusu noge, te se kuća napunila mirisom pomasti. Gdje se Marija nalazi? Opet smo sada u modusu subotnje škole. Gdje se nalazi? U čijoj kući? Odlično. Dobro je. Ako se ne neće biti ručka, znate, moramo. Ja imam vremena. Ja sam na godišnjem. I što se događa? Mi ne znamo gdje je Marta, ali vjerovatno je opet u kuhinji. Vjerovatno. A sad nije isfrustrirana kao prije. Naučila je da Marija negdje ode. Razumijete? Da je ona onako lepršav karakter. Svojevoljna. I interesantno je, opet Marija se nalazi negdje gdje ne bi trebala biti i ovdje još drastičnije, jer ovo je neka vrsta gozbe. Zašto? Zato što Simon je htio na neki način da kaže Isusu hvala. I pazite, ona se našla u društvu gdje su vjerovatno bili samo muškarci i dolazi među svih njih i što nama drugi tekstovi govore da je ona uzela nešto što je bilo skupocjeno, nešto što je skupo platila, koštalo je gotovo čitave njene, jel tako, plaće ili što bi dobila za godinu dana i to je odvojila za Isusa. Zašto? Zašto je Marija bila toliko zahvalna Isusu? Zašto je plakala? Ok, oprostio je,
odlično. Što još? Što se dogodilo veliko u njihovoj porodici? Odlično. Pazite, Isus kad je ušao u njihov svijet, on ga je promijenio. On je izliječio ili uskrsnuo njenog brata kada više nije bilo rješenja. Isus je za nju bio sve. I vidite, kada čekamo pored Isusovih nogu i kada doživimo čudo ili nešto nadnaravno, kada vidimo da je Bog silan, i kratko bi samo napravio diverziju, nemojmo se dizati od tih nogu ili slikovito, ili budimo pored Isusovih nogu dok nam on se ne javi. Ne vrijedi. Mi čekamo da bi čuli, da bi vidjeli. I dok ne čujemo i ne vidimo, ne dižemo se, nego citiramo Jeremija 29 gdje kaže šta? Tražit ću ga i naći ću ga kada ga tražim što? Svim srcem svojim. Svim srcem svojim. I kada ga svim srcem tražimo, naći ćemo ga. Ako ga ne nađemo ili nećemo, onda ga još nismo cijelim srcem tražili. I ona je tu. I taj miris se širi. I taj miris frustrira sve koji su prisutni. Ali Mariju to nije briga. I zato moj poziv nama danas je da ako želimo promjenu u svojem životu, u svojoj porodici, u svojoj crkvi, u svom gradu, u svojoj zemlji, jedino rješenje počinje od mene. Na koljena, pored Isusovih nogu i čekati. I dok budemo čekali, kad nam bude Bog pokazao sebe, ta sila će nas, nju je doveo do pokajanja, ona je plakala gorko. Ja ne znam kada ste vi uradili nešto loše, neću da sad dižete ruke koje je nekad nešto radio loše, jer svi bi morali dignuti, jel tako? I kad ste se gorko kajali, što se dogodilo? Ja u svojim nekim najtežim trenucima sam osjetio da mi je Bog najbliži. To je onako čudno. Ali baš zato iz očaja, pošto nisam imao ni jedno drugo rješenje, osjetio sam da me Bog još uvijek voli, da je tu i da mi se javlja. Kad čekamo pored Isusovi nogu, on će se nama javiti i pokazati. I naš odgovor na to što Bog čini će biti kajanje i plać. I suze pokajanja i boli, ali isto i suze radosnice. Odlično, da ne okrenemo malo na pozitivno, nismo ovdje da samo sunce sve lijepo, da mi samo nešto tužno pričamo. I tu dolazimo do naše trećeg i najvažnije točke. Jer u toj fazi kada dolazimo pored Isusovih nogu, naš život se mora i hoće se promijeniti. Ne može ostati isti. Ako smo godinama u crkvi i nismo osjetili tu silu Božju, vrijeme je sada da odlučimo i idemo pod Isusove noge i pored Isusovih nogu. Jer pazite, ne vrijedi sjediti i čekati nešto i ništa uraditi. Rekao sam vam prije, mi možemo godinama raditi za Isusa, a ne sa Isusom. To su dvije različite dimenzije. Zato Matej 7, Isus kaže mnogima, vi ste isterivali duhove i činili ste čuda i sve ste radili i na kraju im kaže što? Ne poznajem vas. I to zvuči apsurdno. Ali baš zato što nisu radili sa Isusom, nego za Isusa. A ljudi su u životu i u našim crkvama, a i u drugim crkvama i denominacijama i kroz povijest učinili mnogo zla u ime Isusovo. Se slažete? Tako? A nikad pitali Isusa što ti želiš da mi činimo. No, vratimo se na našu zadnju i finalnu korak Marijinog susreta ili iskustva sa Isusom. Nalazimo se kod Isusovog groba. Samo malo, da ja tehniku dovedem u red. Ivan 20, 15 do 17. Što se dogodilo? Isus je umro. Katastrofa. Učenici u gornjoj sobi, panika. Nema budućnosti. Nama je teško to shvatiti, mi čitamo Bibliju i znamo početak do kraja, pa je sve to nekako ok. Ali zamislite se u tom trenutku, koje su to bile emocionalne, kako bi rekao, usponi i padovi. Gdje oni, Isus je sa njima 3,5 godine, doživljavaju ushićenje, Bog je s njima tu i onda umire. I nema ga više. Poslije će opet biti uskrsnuće pa kaže odlazim. Razumijete, samo gore dolje. Ali to je život sa Isusom. Treba puno povjerenja i vodstva da bi mogli sve to preživjeti. I što se događa? Oni su tamo žene
koje nikako nisu smjele biti tu gdje su bile, i to nam govori u kontekstu biblijskog teksta da je vjerodostojan, jer neko ko bi lažno pisao tekst nikad ne bi stavio da su prvi očevici koji su vidjeli Isusa bile žene. Kulturalno to je bilo nespojmljivo. I to nam je jedan od mnogih znakova da možemo imati povjerenje da su ovi izvještaji točni. I što se događa? Jedna od prvih među tima koja je vidjela Isusa je bila tko? Marija. Imamo nekoliko izvještaja, mi smo uzeli iz Ivana 20, 15 do 17. Mi sad znamo kontekst priče, možete ga pročitati kod kuće. I mi ulazimo sada u ovaj tekst i čitamo susret Marije sa Isusom i ono što je interesantno, mi kao čitatelji znamo da je ovaj osoba s kojom Marija priča je Isus, a ona ne zna. Tako da mi imamo prednost kao čitatelji, ali gledamo njenu reakciju. I Isus je upitao, ona ne zna, je li tako? Ženo, zašto plačeš? Grob je otvoren, Isusa nema. Još gore, ne samo da je umro, nego ga je ukrao neko sad. Zašto plačeš, pitaju Isus, i koga tražiš? Koga je ona tražila? Isusa. Isus je njoj bio sve. I misleći da je vrtlar, jel tako, ovo je bio taj koji je radio, kako vi kažete to? Taj koji je radio tu u vrtu. Kako kažete? Gradinar, koji je tako tu bio lokalac, radio, ona njega pita da je on uzeo. Vidite, ona je u tako nekom stanju panike i ne vidi ništa pred sobom, da prvo ne prepoznaje Isusa, a drugo postavlja nelogična pitanja, jer on i taj vrtlar da je uzeo Isusa nije mogao. Ni sam maknuti kamen, ni sve to uraditi sam. A ona je bez nade, ona je totalno je pamet otišla. Gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga položio i ja ću ga uzeti. A Isus je rekao, i u ovom trenutku Isus način na koji govori njoj i kako je govori glasom, čini da ga ona prepoznaje. I pazite šta je, kako ga je prepoznala, ne ono što je vidjela, nego po čemu ga je prepoznala. Po glasu. Kad se družimo sa Isusom, kad čekamo pored njegovih nogu, kada doživimo tu iskustvo, kada plačemo, kada nas Bog mijenja, mi ćemo imati odnos u kome ćemo znati ko je Isus i što on znači za mene i moj život. I Isus je rekao, Marijo. A ona se okrenula i rekla mu, Rabuni, što znači učitelj. A Isus je rekao, ne dotiči mi se jer nisam uzašao k Ocu. Mi znamo iz drugih tekstova i konteksta da je ona se bacila po njegove noge. Ona zna što zna, kad je Isus, ona želi biti pored nogu njegovih. I ona ga, ne dotiči mi se, nisam otišao kod svog oca, nego reci braći moji i reci im, uzlazim Ocu svojemu i Ocu vašemu, svojemu Bogu i vašem Bogu. Kada budemo provodili vrijeme pored Isusovih nogu i čekali na njega, i kada doživimo njegovo iskustvo sa njim, i kada to iskustvo nas počne mijenjati, znate šta će se dogoditi? Doće do proslavljanja. Kratka diverzija, onu priču na čamcu što smo spomenuli, kada su učenici osudili Isusa, što ne mariš što umiremo. Nakon što je Isus utišao buru, što se događa u tom izvještaju? Što rade učenici? Čudili su i što onda rade? Piše tekst, pročitajte, piše da su ga proslavljali. Oni su mu bogoslužbovali, služili su. Vidite, kada doživimo novu dimenziju što Bog uradi u našem životu, doći će do proslavljanja. Doći će do proslavljanja u našem životu i kao rezultat, što će doći? Šta kaže tekst? U sili je otišla i drugima je rekla, što? Vidjela sam Isusa. Ako mi želimo promijeniti ovaj svijet, naš dom, našu crkvu i ljude koji ovdje žive, mi moramo prvo biti pored Isusovih nogu, doživjeti silu sa njim i onda ćemo otići, jer ne možemo drugačije, i reći drugima u sili, vidjela sam ili vidio sam, bio sam ili bila sam sa Isusom. Moja želja za sve nas je da to i učinimo. Svjedočanstvo volumen 3 kaže, vidjela sam da je naša privilegija imati vjeru i spasenje. Što je to naša? Da vas čujem.
privilegija. Zašto ne živimo tako da je privilegija? Nego, joj, opet moram u crkvu. Joj. Samo da me niko niš ne pita. No, idemo dijeliti knjige i kaže, joj, nek samo njega neš pita, ne mene. Vidjela sam da je naša privilegija imati vjeru i spasenje. Marija se nije bojala jer silu i hrabrost daje Bog i kada je vidjela Isusa, ona je morala ispričati drugima da je što? Bila sa Isusom. Kada smo ti i ja, brat i sestro ili dijete, bili sa Isusom, mi moramo drugima reći, ne zato što nas neko tjera, nego što nas goni duh. Goni nas duh. Božja moć se nije smanjila. Pazite, ovo je nešto najljepše što danas možemo reći. Božja moć se nije ništa smanjila. Danas kao nekada. Njegova moć, vidjela sam, bit će jednako slobodno dana sada kao i prije. Šta kaže tekst ovdje? Da danas možemo imati istu silu kao što su imali nekad učenici. U čemu je problem? Božja crkva je ta koja je izgubila svoju vjeru da zahtjeva i energiju da se bori kao što je to činio Jakov i da viče, neću te pustiti dok me ne blagosloviš. Braćo i sestre i prijatelji, dok mi ne odlučimo da idemo pod Isusove noge, pored njega, da se molimo i čekamo na njega, da vidimo i budemo osvjedočeni njegovom silom, da plačemo zbog onog što smo bili i da plačemo zbog onog što Isus jeste u nama, nećemo doživjeti iskustvo. I pazite, ne kažem da će uvijek biti tako, ali Marija je na kraju bila prva koja je vidjela Isusa. Nije ona to tražila, ali Bog, i to je moje iskustvo, i to možete i vi drugi koji ste iskusili reći, kada se predamo Bogu i kada nas On vodi, dogodit će se često da će nam Bog dati ljepote i trenutke blagoslova koje nam niko ne može uzeti. I bit ćemo, prvi puta ćemo ovo vidjeti, prvi put ćemo biti ovako osvjedočeni i Bog će raditi u sili. Za kraj, Božja crkva i danas ima mogućnost imati silu kao nekada. Ali moramo, pazite što ovdje kaže, moramo šta? Izgubili smo energiju i tu vjeru da zahtijevamo. Mi moramo opet imati tu vjeru da tražimo, da zahtijevamo i energiju da se borimo, da nas Bog blagoslovi. Kaže, nećemo te pustiti dok nas ne blagosloviš. Ustrajna vjera umire. Mora se oživjeti u srcima Božjeg naroda. Mora postojati želja za traženjem Božjih blagoslova. Vjera, živa vjera, uvijek vodi prema gore k Bogu i slavi. Nevjera prema dolje k tami i smrti. Moja molitva za sve nas je da pronađemo i iskusimo tu živu vjeru pored Isusovih nogu, da ta vjera i to iskustvo promijeni naš život. Znaćemo onda tablice, znaćemo za koga radimo i usilit ćemo ići naprijed. To je moja molitva za sve vas.